Poštovani gledatelji, dobro vam večer. 18 sati, a vi pratite središnje vijesti za jedan televizije. Evo što izdvajamo. HDZ-ovci Lisinskom održali opći sabor stranke, predstavili program i slogan kampanje. Oglasio se predsjednik Milanović, kaže da neće dati ostavku na dužnost, no ni da neće biti nikakve neustavnosti. U Lisinskom je održan opći sabor HDZ-a na kojem je predstavljen program i slogan kampanje te stranke za predstojeće parlamentarne izbore, koji su na rasporedu u srijedu 17. travnja. No iako je prvi čovjek HDZ-a Andrej Plenković dočekan kao nekakav superheroj, iako su tradicionalno onako HDZ-ovski, o sebi i vladi govorili u superlativima, nabrajajući sve što su napravili i tvrdeći da će to nastaviti raditi i nakon izbora. Ime Zorana Milanovića često se moglo čuti za vrijeme sabora. Spominjali su ga novinari koji su pitanjima rešetali uzvanike, prije svega ministre. No spominjao ga je i Plenković za vrijeme 40-minutnog govora. Htjeli to HDZ-ovci priznati ili ne, čini se da im je Milanović pošteno zamutio vodu te da tvrda kohabitacija ide dalje i za kampanje. Za sve izazove naziv je predizbornog slogana HDZ-a. Nakon šokantne odluke predsjednika Milanovića, čini se kako vladajući zbijaju redove, a sudeći prema izjavama istaknutih HDZ-ovaca, za izazove je HDZ itekako spreman. Nije nas strah ničega, radimo 4 godine, odnosno 7 godina, skoro 8 godina, na način da podižemo standard, konkurentnost hrvatskog gospodarstva, odgovaramo izazovima na krizi, vodimo računa o svim važnim načelima demokratskog tržišnog gospodarstva, stoga imamo rezultate i na taj način idemo u izbor. Hoćemo prsiti račune? Ko? Milanović. Ma kakav Milanović, prsita riba. A jeste u panici? Mi? A od čega? Milanović. Od Milanović. Pa Milanović je svih iznenadio očito. Jel? To poremetilo neke planove? Nije. Malo riječiti, ipak je bio šef diplomacije. Pa ništa nas ne iznenađuje od njega. On samo pokazuje da je slučajni predsjednik, a mi ćemo na izborima pokazati da nismo slučajna država i HDZ će pobijediti. Šteti nam u svijetu, ruši nam reputaciju koju smo stekli. Sva postignuća koja je ova vlada na čelu s Andrejem Plenkovićem učinila, nezamislive su bile u njegovom mandatu. A o postignućima su bila puna usta i Andreju Plenkoviću, koji je očekivano dočekan ovacijama poput kakvog heroja. A puna usta bila su mu i SDP-a, odnosno Milanovića. Od jučer niti je Peđa Grbin više predsjednik SDP-a, a niti je Milanović predsjednik Republike. Ali čini se to za HDZ ne predstavlja nikakvu opasnost, barem tako tvrdi Plenković. Njih isključivo zanima funkcioniranje hrvatskih institucija, jačanje hrvatskog gospodarstva, dizanje otpornosti, djelovanje u krizama, pomoć onima kojima je u ovakvim velikim krizama takav intervencionizam države nužan. Što su u proteklih 8 godina, naglašava Plenković, postigli. Nabrajući brojne primjere, upravo ističe onda plastično razumijemo kako opozicija, bila to ova legitimna parlamentarna opozicija, bili to ovi koji glume da su na jednoj funkciji, ne žele dati ostavku, žele biti kandidati, žele biti premijeri itd., da u biti nemaju niti jednog argumenta. Svi argumenti, kada je riječ o Hrvatskoj, njenom funkcioniranju, institucijama, gospodarstvu, pravnoj državi, pomoći građanima, međunarodnim i europskim rezultatima, su na našoj strani. Hoće li i rezultati 18. travnja biti na njihovoj strani, ostaje nam za vidjeti. Jer sigurno je Milanovićev ulazak u arenu svima pomrsio račune. Predsjednik Milanović ponovno se oglasio na Facebooku. Rekao je između ostaloga kako ne misli dati ostavku na dužnost predsjednika jer ne misli svu vlast u državi prepustiti u ruke HDZ-a. S obzirom da bi u slučaju njegove ostavke dužnost predsjednika privremeno obavljao predsjednik Hrvatskog sabora, odnosno Gordan Jandroković. Tvrdi kako nikakve neustavnosti prilikom preuzimanja vlasti neće biti u slučaju pobjede SDP-a i partnera. Jer će novu većinu, kaže, činiti upravo ta stranka s partnerima.
tada će dati ostavku. A dužnost predsjednika preuzet će novi predsjednik Sabora, a to neće biti HDZ-ovac Jandroković, pa će on od vršitelja dužnosti i predsjednika Republike tražiti da mu povjeri mandat za sastav nove vlade. To je dakle Milanovićev plan ili jedan od planova. No vidjet ćemo što će o svemu reći Ustavni sud koji bi se trebao okupiti već sutra. A upitali smo Zagrepčane što kažu na situaciju sa Zoranom Milanovićem, te što očekuju od Ustavnog suda, a onda ponovno i Milanovića. Jer teško da će od svega odustati, samo će, govore mnogi, prijeći na plan B ili možda C. Evo što kažu građani, slijedi glas Zagrepčana. Katastrofa. Taj čovjek što radi, njega treba što prije maknuti. Jel mislite da je treba odstupiti prije te odluke sa mjesta predsjednika? Prije odstupiti, ako to misli, ali od prvog dana on nije, stvarno nije, niti dobar čovjek, a sramoti nas u cijelome svijetu. Evo i zadnje pitanje, kako mislite da će odluku donijeti Ustavni sud sutra? Pa trebao bi mu zabraniti dok se ne da ostavku, a onda ćemo vidjeti, pa nek se nadaju. Vaš komentar na kandidaturu gospodina Milanovića? Pa ja mislim da će oživiti malo političku scenu, da to nije loše malo, da se uzburka. Malo smo se previše umirili i pomirili sa svim. A što mislite, što će Ustavni sud odlučiti sutra? Sad to zbilja se, te pravne poslove zbilja se ne razumijem, ali mislim ono, po onom sistemu što nije zabranjeno, to je dozvoljeno. Čestitam mu. A što mislite da će Ustavni sud odlučiti sutra? Mislim da će ga pokušat gurnut na stranu, to mislim. Sad kako će uspjeti, ko to zna? Šta će ispast? A evo za kraj, za vas osobno pitanje, jel mislite da je trebao stupiti sa pozicije predsjednika prije ovoga? Ako Ustav tako kaže, je trebao. Pa ako ima pravo, neka se kandidira. Svako ima pravo se kandidirati ko želi. A ima li zapravo? Evo vidjet ćemo što će Ustavni sud reći. A pa vidjet ćemo šta će reći, to će biti sutra. Da, čekamo šta će reći sud, da. A što mislite, je li trebao možda podnijeti ostavku na mjesto predsjednika prije kandidature? Pa to ne znam, to će sud odlučiti. Da li treba ili ne treba, to će sud reći svoje. Dobro bi bilo da Milanović pobjedi. Možda bi bilo bolje. Kao već Plenković već predugo. Makar nije on loš, ali je predugo, niš ne obnavlja. Niš ne pomogne narodu. Ne uopće ne dojde pozdraviti narod. On kada zaboravlja da svijet postoji. Da, mislim i veselim se što se kada. A što mislite, hoće li što će Ustavni sud odlučiti povodom toga? Pa mislim da nije važan u tome da će on ipak ići. Čini mi se da će naći izlaz. Drago mi je. Slijedi i Retrovizora, u njemu pregrš zanimljivosti koje su se dogodile prošloga tjedna. Jer uzbuđenja, pogotovo onih političkih, nije nedostajalo. Ostanite s nama. Jeste li znali da se u Zagrebačkoj zaraznoj bolnici odnedavno nalazi jedina obdukcijska sala na tako visokoj razini biosigurnosti da se tijelo zaraženo nekim novim patogenom, virusom ili bakterijom može obducirati samo u cijeloj Hrvatskoj, ujedino njoj, a slično najbliža takva je u Europi, u Beču. A čak je šefica zarazne samoinicijativno spomenula bolest X, neku novu epidemiju, pandemiju o kojoj često pišu po portalima. Ovo je obdukcijska dvorana koja je napravljena po principu podtlakova sa sustavom posebnog ulaženja i rada. Tu se mogu obducirati bolesnici koji su umrli, odnosno umrli od najtežih kontagioznih bolesti. Dakle, ako je to ebola, u neko vrijeme se mislilo da se i korona mora na taj način obducirati. Neke nove ugroze koje se mogu, čuli ste za takozvanu bolest X, to je nekakva buduća infektivna bolest koju tek trebamo vidjeti. To je mjesto gdje se mogu obducirati takvi umrli i to je iznimno važno. Eto, zanimljivo je da na takozvanom prostoru bivše Jugoslavije pa sve do Beča nema tako sigurne dvorane kao što je jedna u sklopu popularno zvane Zagrebačke zarazne bolnice koju je danas u sklopu brojnih postpotresnih obilazaka obišao Andrej Plenković sa ministrom, kako ga neki zovu, obnove Bačićem te Vilijem Berošem.
Ja sam vam rekao još u siječnju da s obzirom da općinski sud u Novom Zagrebu provodi osiguranje dokaza, oni su unajmili vještake koji rade istraživanja koje će dokazati koji je uzrok odrona. Kako bi ti vještačenja bili dokaz na sudu oko odštete? Tada sam rekao u siječnju da će trajati čak 6 mjeseci ta istraživanja. Ja bih isto volio da je to ranije, volio bih znati uzrok što prije, međutim ne možemo nikako na to utjecati. Znači sud, kažem, provodi vještačenja, vještaci kažu da je toliko potrebno napraviti, da toliko traju ta istraživanja jer je potrebno testirati odlagalište na različite vremenske uvjete, na različite količine padalina kroz duže razdoblje, na različitim mjestima, bušotinama itd. kako bi nepobitno utvrdili koji je uzrok odrona. Pa rekao sam već u siječnju da je ono što je mišljenje zapravo vještaka koje je sud angažirao jest da su novi odroni mogući, pa čak i vjerojatni u onoj zoni koja je već ograđena i koja se nalazi među prvog i drugog odrona. Tako da rekao sam i tada da je potrebno naći rješenje ukoliko se dogodi nekakav odron koji bi onemogućio odlaganje na odlagalištu Jakuševec. I s obzirom na to smo već imali niz sastanaka sa Ministarstvom gospodarstva. Nisu li radnici sigurni koji odlažu tamo smeće svaki dan? Pa što se tiče sigurnosti radnika, znači svi protokoli su napravljeni kako bi se ona podigla na najveću moguću razinu. Poštujemo apsolutno sve nalaze svih državnih institucija, od državnog inspektorata pa nadalje. I u tom smislu tamo je napravljeno sve, apsolutno sve što se može da ta sigurnost bude na najvećoj mogućoj mjeri. Vjerovali ili ne, završena je sudsko-politička trakavica oko izbora novog glavnog državnog odvjetnika. Prisežem da ću se u obnašanju svoje dužnosti pridržavati Ustava Republike Hrvatske. Prisežem da ću se u obnašanju svoje dužnosti ponašati u skladu sa Ustavom Republike Hrvatske. Međunarodnih ugovora i zakona. Međunarodnih ugovora i zakona. Skrbiti o zaštiti ljudskih prava i jednakosti svih pred zakonom. Skrbiti o zaštiti ljudskih prava i jednakosti svih pred zakonom. Promicati vladavinu prava i ugled državnog odvjetništva. Promicati vladavinu prava i ugled državnog odvjetništva. Te štititi jedinstvenost, suverenitet i pravni poredak Republike Hrvatske. Te štititi jedinstvenost, suverenitet i pravni poredak Republike Hrvatske. Bio je zaista zahtjevan mandat, mislim da se svako od nas dao sve od sebe da pridonese kvaliteti života u Hrvatskoj, da pomognemo našim građanima, da štitimo i nacionalne interese tamo gdje je to potrebno i bez obzira na sve što smo si ponekad kazali, ja vam se zahvaljujem na suradnji. Bilo je zaista teških i preteških riječi, bilo je puno onoga što nismo trebali izgovoriti ili smo mogli izgovoriti na drugi način, ali što je tu je, svi smo mi samo ljudi od krvi i mesa sa našim vrlinama i manama i kao takvi idemo kroz život. Pred nama su izbori, želim vam svima naravno profesionalnog uspjeha, želim da budete sretni i zadovoljni i u svom osobnom, privatnom životu i evo ja ću vam poželjeti da vas se što više vrati i u idući saziv Hrvatskog sabora, no to naravno ovisi o volji naših građana. Hvala vam i idemo izglasati i ovu zadnju točku. I još nešto želim reći. Žao mi ako sam nekog povrijedio svojim riječima. Nije bilo namjerno, bilo je u žaru borbe. Prijedlog odluke o raspuštanju Hrvatskog sabora. Predlagatelji su Klub zastupnika Hrvatske demokratske zajednice, Klub zastupnika Hrvatske narodne stranke, Liberalnih demokrata i nezavisnih zastupnika, Klub zastupnika Hrvatske socijalno-liberalne stranke i nezavisnih zastupnika Vladimira Bileka, Klub zastupnika nacionalnih manjina, Klub zastupnika Samostalne demokratske stranke i zastupnik Hrvoje Zekanović. Rasprava je zaključena. Sukladno članku 252. Poslovnika Hrvatskog sabora, odluka o raspuštanju sabora donosi se većinom glasova svih zastupnika, dakle 76. Dajem na glasovanje prijedlog odluke o raspuštanju Hrvatskog sabora. Molim glasujmo.
Evo, čini mi se i najveći broj glasova do sada, 143 glasa za, donijeli smo odluku o raspuštanju Hrvatskog sabora i želim vam puno sreće i možete se raspustiti koliko god želite. Ja znam da je bilo puno kritika na moj račun. I zato ja na ovim izborima neću biti kandidat SDP-a za predsjednika Vlade Republike Hrvatske. A sada dopustite mi da pozdravim Zorana Milanovića, nositelja SDP-ove liste u prvoj izbornoj jedinici i uskoro predsjednika Vlade Republike Hrvatske. Zorane, izvoli. Hvala, Peđa. U životima svakoga od nas postoje trenuci u kojima trebaš izaći iz nekakve zone komfora, jer drugčije biti ne može. Prestaje uobičajeno, prestaje normalno, prestaje banalno. Taj čas je kucnuo na moja vrata, na vrata mnogih od nas, ali na moja vrata konkretno nametom stanovitog Turudića. Ta kanta je konačno prelila, to nije kap koja je prelila čašu, to je kanta koja je prelila septičku jamu svih nečistoća koji guše našu zemlju već godinama. Svi legalni i legitimni, pristojni i oni možda malo manje pristojni načini i pokušaji da se to dokine, da se to preokrene, da se to spriječi, su završili sa još većim zulumom, bezobrazlukom, samovoljom, bezakonjem. Došlo vrijeme, kako bi rekli moji preci u Splitskoj Zagori, da se konji sedlaju. Okupit ćemo saborsku većinu, vjerujem jasnu i čvrstu, za vladu nacionalnog spasa. Baš tako. Nacionalnog spasa i punog gasa krenuti u čišćenje Augijevih staja koje su AP i njegova bulumenta ostavili iza sebe. Čitave rijeke će baš kao u grčkom mitu biti potrebne da se to preusmjeri i da bi se to postiglo. Ovoga puta ne Heraklove rijeke Alfe i Pinej, nego rijeke pravde. Rijeke pravde. Prolomio se gromoglasni pljesak kada je u prostorije SDP-a u stranku ušetao predsjednik stranke Peđa Grbin, ali i predsjednik države te kandidat za premijera Zoran Milanović. Da je Milanović Grbinu bio veliki vjetar u leđa, dalo se vidjeti iz njegovog današnjeg govora. U pitanju je sloboda i demokracija. I zato će 17.4. srijeda, u sridu pogođen dan, postati praznik slobode i demokracije za sve građane ove zemlje. Za sve. I toga će dana pobijediti Hrvatska. I kao što smo se jednog 4. siječnja prije 24 godine probudili slobodni, slobodni, tako ćemo se probuditi i 18.4.2024. godine. Jel' tako? Dok je jučer ispisivao hrvatsku političku povijest od izbora u sredini tjedna do kandidature, predsjednik Milanović u potpunosti je spreman došao pred SDP-ovce, nimalo ne štedeći HDZ. Ovo o čemu danas razgovaramo i o čemu danas odlučujete i o čemu odlučuju hrvatski ljudi nije bilo moguće u mojoj glavi i u mom srcu prije 2 mjeseca. Slučaj instaliranja jednog probisvjeta na čelo glavnog državnog hapsitelja, tužitelja, koji se eufemistički već godinama ne znam zašto naziva glavnim državnim odvjetnikom, to je tužitelj prije svega, je u meni probudio i prkos, i tugu, i bijes, i velike instinkte i čovjeka i divlje mačke. Velike mačke. Ne ulazim u svaki sukob bez razmišljanja i znam da u tom sukobu ipak nisam medvjed i da mogu biti ozlijeđen i da mogu ozlijediti druge ljude koji su u tome. Međutim, ovdje skoro da nije bilo izbora. HDZ-a je dosta. Nećete više, gotovo je, poručio je Milanović. Nekada se nedjeljom na Dolcu tražilo prodajno mjesto više, a nepregledne mase građana i turista obilazile se u štandove tražeći najljepše, najsvježije ili najjeftinije voće, povrće, ribu, sireve i ostale proizvode koje Dolac nudi.
Danas sve manje prodavača, sve manje kupaca, a najljepša zagrebačka tržnica polako postaje samo bljeda slika Dolca kako se sjećamo. Pogledajmo. Ostala nam je još vremenska prognoza. U nastavku večeri u Zagrebu će biti umjereno oblačno, toplo i bez oborina. Vjetar uglavnom slab. Temperatura zraka oko 14 Celzijevih stupnjeva, nešto niža tijekom ostatka večeri i noći. Bioprognoza i dalje povoljna. Pogledajmo još i kakav će nam biti prvi dan novog radnog tjedna. U Zagrebu promjenjivo oblačno, povremeno s malo kiše, uglavnom prema kraju dana. Vjetar većinom slab. Najniža jutarnja temperatura zraka od 6 do 9, a najviša oko 16 Celzijevih stupnjeva. U ostalim krajevima Hrvatske umjereno i pretežno oblačno, mjestimice uz kišu češću u drugom dijelu dana. Lokalno su mogući i pljuskovi praćeni grmljavinom. Uglavnom na Jadranu, osobito prema kraju dana. Vjetar mjestimice umjeren jugozapadni, na moru prolazno i jugo. Najniža jutarnja temperatura zraka od 4 do 9, na Jadranu između 9 i 12, a najviša dnevna većinom između 14 i 18 Celzijevih stupnjeva. Iako će prvi dio dana u većini krajeva obilježiti još uvijek razmjerno povoljne biometeorološke prilike, atmosferski uvjeti nad našim krajevima neće biti posve stabilni, pa će se biometeorološke prilike postepeno pogoršavati. Uz jači dnevni razvoj na oblaka i mogućnost oborine, osobito na području Like i Gorskog kotara, meteoropati će biti lošijeg raspoloženja i slabijeg radnog elana. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u našim nedjeljnim središnjim vijestima. Ostanite dalje uz program Z1 televizije, a mi vam želimo ugodan ostatak vikenda. Doviđenja.